Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje Broda kulture. Evo i sadržaja. U sklopu 35. Brodskog glazbenog ljeta ponovno su se predstavile brodske udruge iz kulture. Nakon Brodskog tamburaškog orkestra, zatim gradske limene glazbe Željezničar, pa Brodskog harmonikaškog orkestra Bela plemeniti Panti, u dvorani glazbene škole predstavili su se prošlog tjedna pjevači Hrvatskog pjevačkog društva Davor. Što su pripremili za ovogodišnji koncert, pogledajte u nastavku. Zvukom flaute i stihovima Ave Maria počeo je svečani koncert Hrvatskog pjevačkog društva Davor. Koncertom nastojimo pokazati sve ono što smo i tijekom godine, ali i ranijih godina uvježbavali i na taj način iznijeti to pred publiku. Stoga je to kao jedan događaj, kulturni događaj, sklop različitih žanrova, različitog repertoara gdje će se i predstaviti ženski dio zbora, mješoviti dio zbora, jedan dio sa natjecanjem u Šibeniku. Zboraši su se predstavili programom kojim su nastupili na ovogodišnjem prestižnom natjecanju Adria Cantat u Šibeniku, koje okuplja najbolje zborove u regiji i gdje su osvojili više prestižnih nagrada. Je prosudbena komisija u Šibeniku procijenila da srebrnom plaketom nagrađuje ženski dio zbora, a zlatnom plaketom mješoviti zbor. Posebno se ponose onom koja drži sve konce rukama, dirigenticom Valentinom Iveljić. Još je jedna zgodna činjenica ili jedna interesantna sitnica koja je velika stvar, a to je naša maestra Valentina Iveljić dobila je u Šibeniku od prosudbene komisije posebno priznanje za ekspresivnost, odnosno izražajnost zbora na tom umjetničkom polju. Od početka rujna, kada počinje pjevačka sezona, mogu se pohvaliti brojnim nastupima u Slavonskom Brodu, ali i u Županiji. Kako nastojimo to popratiti, ono što je svake godine naš tradicionalni, to je božićni koncert koji se na Svetog Stjepana 26.12. odvija u Velikoj crkvi, crkva Presvetog Trojstva, ali i sve druge manifestacije, otvorenje izložbi, promocije knjiga ili bilo koja druga bilo koji drugi događaj koji bi glazbeno zbor mogao upotpuniti. Pjevačko društvo Davor za publiku pjeva već 150 godina, a ona ime i najveći vjetar u leđa. Moram reći da ja osobno kao pjevač, a vjerujem da taj osjećaj dijeli i ostali članovi pjevačkog zbora, divno je pjevati. I pogotovo kad se osjeti ta emocija u prostoriji gdje vidite da publika pozitivno klima glavom, odobrava i nekako vas i pogledima i osmjesima prate, a kad skladba završi, onaj jedan trenutak, pola sekunde tišine prije pljeska, zapravo jedno olakšanje, ali zapravo istovremeno sva ona napetost koja je trajala, upravo iznošenje pred publiku je taj vrhunac
glazbe. Krajem godine publiku očekuje još jedno iznenađenje, što je dokaz da svake godine pomiču granice. Još jedna onako poslastica je da smo trenutno u fazi snimanja CD-a kao nosača zvuka u okviru Croatia Recordsa, gdje jedan dio materijala već je snimljen, a drugi dio će se snimiti na jesen, tako da računamo da bi objava u javnost išla negdje krajem godine. Ovim koncertom Hrvatsko pjevačko društvo Davor završava još jednu pjevačku sezonu, a u rujnu se ponovo vraćaju zagrijati svoje glasnice. Lipanj su na području Brodsko-posavske županije obilježile brojne folklorne i tradicijske manifestacije. U nastavku vas tako vodimo u Orijovac, Stari Slatinik i Novi Grad, gdje ćemo pogledati koje su to manifestacije obilježile vikend iza nas. Orijovci su se ove subote na Petrovo okupili folkloraši na 22. manifestaciji Orijovačke žetvene svečanosti, koje su još jednom podsjetile na tradiciju običaja žetve u Slavoniji kroz pjesmu, folklorne plesove i veselje, baš kako je to nekoć bilo u ovome kraju. Na sjajnoj organizaciji i trudu očuvanja tradicije možemo čestitati KUD-u Luka Ilić Orijovčanin. Započeli smo zapravo uvodom sa Ivanjskim krijesom, koji je nekakav svojevrstan, tako reći, uvod u tu žetvu. Žetva je zapravo ove godine malo i uranila, ostali smo bez žita košenog, ali drago nam je, poljoprivrednici su zadovoljni u našem kraju i evo, ovo je naš omaž tome. Na manifestaciji Orijovačkih žetvenih svečanosti i ove godine okosnica je aktualno pitanje i kakva će žetva biti i kakvu pšenicu očekuju, no kako se to nekad išlo u žetvu i u polje, reći će nam gospodin Branko Segetija, jedan od najstarijih članova KUD-a Luka Ilić Orijovčanin. Evo će ga, Branko, sjećate li se vi iz mladosti kako se to nekad išlo u polje kad je bila žetva? Pa sjećam se zato što nema malo godina, pa se u mojoj familiji isto to radilo, mi smo imali dosta zemlje. Žetva je bila jedan veliki događaj, u biti s time je bio kruh osiguran za cijeli život, za cijelu godinu, jel? Tako da smo išli u polje, čak ujutro rano, oko 3 sata, sa kosom je otac i djed i stric su kosili normalno. Ja sam već bio dječak, možda svoje jedno 15 godina. Onda se pravila užad, normalno stavljalo u snopove i onda se pravili, kako se kod nas zove to, krstaci. Jel? I poslije toga, nakon izvjesnog vremena, to se vozilo kući, normalno u plastove, u kamare se je slagalo, dolazila je vršalica normalno i to je bio dan više ne kirva, jel? Jer okupi se puno svijeta, normalno skupljala se godišnja hrana i... Unatoč vrućini i onom... Bez obzira na vrućinu, bez obzira na sve, kažem, to je dobro se jelo, dobro se pilo,
Vrša je svaki bio jedan poseban događaj, pogotovo za domaćina koji je očekivao normalno puno žita i tako. Da sve to ne ode u zaborav i da nove generacije spoznaju vrijednosti običaja svojih predaka, brinu se danas folklorna društva, pjevajući upravo sve one žetvene slavonske hitove iz prošlog stoljeća koje su Slavoncu značile život. A iako je zahvaljujući toplom vremenu krenula ranije, žetva je ove godine, kažu barem u Oriobcu, uspješna, a žito je dobro urodilo. Godina je dobra, iako je nažalost i bilo ono gleda u jednom mahu, no bilo je to nekako izolirano. I znam za slučaj i za OPG gdje je strašno stradala soja, ali uglavnom pšenica i ječam koji je već prije pšenice obran je dobar. Zadovoljni su. Sad još ako bude dobra cijena, bit će još zadovoljniji. Novogodišnje manifestacije uz domaćine dječju folklornu skupinu Oriovačkoga kuda, koja je smotru otvorila, nastupili su i kudovi iz Trnjana, Dragalića, Rešetara, Opatovca i Križa u Moslavini. Oni su u pratnji svečanih zaprega i gizdavih konja prodefilirali oriovačkim šorovima, pokazujući svu raskoš narodnog ruha, pjesme, plesova, običaja. Prvi put smo u Orijovcu, jako vam je lijepo ovdje. Kud Graničar Križ postoji preko 110 godina, dolazimo sa koreografijom Moslavine s obzirom da smo iz Moslavine. Sviđa nam se ovdje i nadamo se daljnoj suradnji. Ovo su vaše specifične noše izvorne? Da, to su naše specifične noše izvorne. Ovo je djevojačka nošnja, to je crvena moslavina, ovo je bijela moslavina i još imamo šarenu i svilanu. Evo, da nam se predstavi vaša članica. Ja sam Erika Broz i sad sam u Kudu već 2 godine i meni se sviđa plesati i pjevati u Kudu i jako mi je zabavno. Godina postojimo. U biti Kud ne znam prije, mislim da nije ni bio, to smo se sad evo prije 13 godina ponovo osnovali. I evo radimo punom parom, sad u zadnje vrijeme baš imamo dosta nastupa, tako da lijepo je. Prvi put u Orijovcu? Prvi put u Orijovcu, da. Kako su vas dočekali? Odlično, lijepo, stvarno su dobri domaćini, tako da rado ćemo se odazvati opet kad nas budu zvali. Čime se predstavljate u Orijovcu? Slavonijom, plesovima iz Slavonije. Dva šetana kola i Ajna Livo, Bečarac i Svatovac. Orijovac je jedno lijepo, tipično, slavonsko i bogato mjesto i naravno da nam je tu drago doći. Imamo i mnoge prijatelje tu i što se tiče i kulturno-umjetničkih društava i što se tiče Vrštari su sa nama, gotovo smo danas, ove godine smo, gdje god smo bili, bili smo zajedno sa njima. Tu su Cerničani, znači to su naša društva s kojim se mi uistinu susrećemo svakodnevno i na ovim manifestacijama. Evo, sve vas toplo i srdačno pozdravlja, Marko Derežanin, vaš NG Čajo. Općina Orijovac svakako podržava ovu priču i uvijek će biti vjetar u leđa svakome bašteniku slavonske tradicije, obećali su općinski čelnici. Vjerujemo da ćemo i dalje nastaviti u tome da će se održati ova tradicija i da će čuvati Kud, ovu tradiciju koju imamo. Svakako uz pomoć općine, ili tako? Apsolutno, znači općina podržava ovakve događaje. Prije svega iz tog razloga što čuvaju ono što je nekakav temelj naše Slavonije i temelj ovoga što imamo ovdje. Na kraju krajeva sa ovakvim događajima i tjeramo svoj nekakav inat, što Dalmatinci kažu dišpet, to je kod nas inat, tako da i dalje ćemo nastaviti podržavati u svakom slučaju ovakve događaje. Privuče to veliki broj zaljubljenika u tradiciju, a već poslovično po Orijovačkoj dobrodošlici ne izostaje ni bogata trpeza. Nudimo trpezu, kuha nam se čobanac, ovdje imamo pivo, počastite se. Thank you.
Pjevalo se i plesalo ove subotnje večeri na Petrovoj u Starom Slatiniku u manifestaciji Staroslatiničko ljeto u organizaciji Pučke pjevačke skupine Veseli Slatinčani. Evo, ovo je sada 17. Staroslatiničko ljeto, 19 godina od osnutka udruge. Cilj nam je okupiti što više društava, što više raznolikog programa, da predstavimo našim sugrađanima i našim mještanima kulture i drugih mjesta, naselja i iz drugih sela. A otkud su vam ste došli gosti? Pa evo, došli su nam iz Jakšića, iz Piškorevaca, iz Bebrine, iz Brodskog Stupnika, Brodski biser iz Bosanskog Broda, iz Križevaca muška pjevačka skupina, ženska iz Kaniže i dramska skupina Babe i Slunja. I upravo su slunske babe bile zvijezde večeri, no tko su zapravo te babe Kaja i Milka koje su utjelovila dva mladića? Mi dolazimo iz jednog jako lipega kraja koji ima naki brda i drage i rijeke i svega, i to se zove Kordun. I u Slunju je srce tog Korduna i mi odande dolazimo i evo nas dvije smo sad jedine preostale. Bilo nas je nešto više prije 10 godina kad smo osnovane, ali evo spala knjiga na dva slova, kakva takva i to je to. A zapravo se zovete Mil, kako Mil? Ona je Milka Magdić, ja sam Kaja Turkalj. I nas dvije tako, idemo okolo i divanimo da prostiš pizdarije. 14 godina već evo. 14 godina. A što su divanili u Starom Slatiniku? Na najlipi tamo zrak, ovdje je malo dusa, ovdje malo pritisne pa nije dobro tako. Ali tak je bilo, bila bogatija zemlja i onda narod odlazio. Mora sić. Nije se imalo gdje ni bit, bilo nas čuda i prekoviše i onda... U jednoj kući po 23, a jedna ona sobca, ma joj. 5 bračnih parova na večer kršilom. Ajme. Pojutri ide se doručkovat, aj. Ne mreš gledat jednu. Samo gledam u pod, ne mogu nikoga pogledat. Sramota bilo, ali tak je bilo i evo glej, 97 smo dočekale, valjda ćemo još do 100 i onda je gotovo. Tako je to majke bilo. Tako su posle prvega rata tu središti ovdje, pa našeg i tu je Mare Žalčova i svi došli. Spustili ste s Marom iz Divanove u Lidu. 79 godina još se druži. Pa kaj ima? Ajme, to je krv! Ti, 90 i koliko? Ajme, 20. Ja sam 28, ti 29. Eć, trebali smo, strudle i krepale samo. Ajme, a gle, još se moramo dopeljati u sreju. Difu smo mi preživile, zato mi jesmo otporne. Ovo je kosa bila spala, ona dobila to prvo negi ja. Ja sam mislila, ona je gotova, za nje majka njezna već crnu robu spremna. Ali obastala je. Uz divane bilo i pjesme i svirke i plesanja, prvi su put u Slavoniji stigli Križevčani. Put Prigorja iz Križevaca, djelujemo 2006. godine, zadnjih 10 godinama djelujemo diljem Lijepe naše, na državnim smotrama, pjevačkim, plesačkim, sviračkim i naravno radimo ono što volimo, bavimo se onim što volimo. Pjevamo sve pjesme iz Zapadne Bilogore i tog potkalničkog Prigorja. Sviramo također, svi smo svirci koji smo u pjevačkoj skupini, osim glavnog voditelja. I, evo. Uživate u tome što radite. Vidim da ste evo, mladi, znači da ima mladi koji nastavljaju tu tradiciju. Ja sam jedini mladi koji nastavlja tu tradiciju. Ja i kolega, evo. Znači, ima vas, malo vas je, ali vas ima. Da, čuje nas, uvijek nas čuje. A iz đakovačkog kraja prvi su put u Stari Slatnik došli i folkloraši Kuda Zora iz Piškorevaca. Večeras ćemo se predstaviti sa spletom pjesama i kola iz samog pjesma iz samog mjesta Piškorevci. Posebno ćemo se predstaviti sa jednom pjesmom koja je zapravo deseterački napjev, ali na melodiju koja je poznata i zapisana jedino u Piškorevcima. S tim ćemo zapravo i započeti naš večerašnji nastup. Obilje smijeha, pjesme, zabave u društveni je dom u Stari Slatnik tako privuklo brojne mještane, posebno zaljubljenike u tradicijsku baštinu i folklor.
Podršku organizaciji Smotre dali su općina Brodski Stupnik i lokalna turistička zajednica. Pa evo, moram prvenstveno istaknuti udruge koje sudjeluju u pripremi ove već tradicionalne manifestacije obilježavanja staroslatinskog ljeta i doista taj njihov nesebični trud i entuzijazam koji pokazuju iz godine u godinu održavajući i podizajući još na veću razinu ovu manifestaciju čini me izuzetno zadovoljnim. I to je nešto što trebamo svi težiti, znači da radimo na čuvanju tradicijske baštine. Općina Brodski Stupnik naravno podržava kako ovu, tako i druge manifestacije, rad svih svojih udruga i evo na zadovoljstvo mještana općine Brodski Stupnik, pogotovo naselja Stari Slatnik, tako da se i ovdje događa vrlo značajna manifestacija. Tradicija je dio nas i svakako ju treba poticati da se sve više zapravo održava i da se interpretira. Kao što ste rekli, turistička zajednica podržava putem internog poziva, tako da evo uvijek se rado odazovemo i dođemo pogledamo što društva koja su došla ovdje gostovati imaju za ponuditi. Isto tako naravno evo danas i u Orijovcu. Veseli Slatinčani pobrinuli su se da nitko s njihove Smotre ne ode ni gladan ni žedan. Što ste Ana i Marija pripremile gostima koji su došli na staro slatiničko ljeto? Srdačan doček, klopu, dobru atmosferu, zabavu, sve. Čujem bogatu trpezu. Bogata trpeza definitivno, u pitanju je domaća pečenka, kupus salata, ono što je tradicionalno s našim mjestom i s ovim događajem. Su zadovoljni gosti? Ja mislim da jesu. Naravno, nadam se zadovoljni. Da ne mogu biti nezadovoljni sa ovakvom atmosferom, sa svim ovim, to je pred nešto savršeno. A o iznenađenjima, desertima, to ne smijemo pred kamerom? Ne, to nećemo otkriti. U svakom slučaju, bilo je veselo u starom Slatiniku. Već dobro poznata tradicija Ivanjske noći se u Novom Gradu nastavila i ove godine. Uz domaćine na Bini ove godine nastupalo 7 kudova. Jedno od društava je i kud Ogranak seljačke sloge iz Posavskih Brega, koji ove godine slavi 90 godina. To će biti večeras jedan splet pjesama i plesova. Jedna pjesma koja sad za ovo vrijeme Ječam žela, to će cure pjevati, naša ženska pjevačka skupina. I onda plesovi koji se ovdje plešu u Bregima, to je od tri koraka staro sito duče trmeš polka, neka minutaža koja je normalna za ovakve Smotre. Gdje
djelujemo više skupina, imamo tamorašku skupinu, mlađu tamorašku skupinu koju poučava jedan profesor iz Lada, žensku pjevačku skupinu kojom se posebno ponosimo, jer stvarno prekrasno snimili su svoj CD i crkveni pjesama, i normalno dvije dječje skupine, mlađu i stariju, i nas odrasle koji plešemo upravo. Sve ukupno ide oko 80 članova. Uz njih gosti su došli iz Đakovštine, poput Kuda Sloga i Satnice Đakovačke, pripremili su za ovu manifestaciju i ples i pjesmu. Naš Kud je osnovan 1996. godine. Radimo u dvije sekcije plesača, sekcije tamburaša i dvije sekcije mažoretkinja. To smo nešto malo uveli, jel, da bude malo drugačije, da ne bude samo monotono Kud. Radimo, ima nas negdje oko 80 članova sve skupa, aktivnih članova plus ovih podupirajućih članovi, negdje oko 120 članova, otprilike imamo sve zajedno. Trudimo se i mi isto da mladi, da što više, da i što više dođe kod nas, da i što više bude. Dosta smo veliko selo, ima tu i nogometa, znači djece jako puno ima na nogometu, vatrogascima, i tu je folklor Kud, jel? Tako da ima i mladi su zainteresirani, ja moram im i dati malo poticaja za to, jel, da dođu kod nas isto. Nešto malo dalje od Satnice Đakovačke, točnije iz Vuke, došli su i članovi Mladog Kuda, Milko Cipelić, koji su došli pokazati tradiciju svoga kraja. Djelujemo u dječjoj i odrasloj sekciji, brojimo 50 članova, vrlo smo mlado društvo, osnovani tek 2017. godine. Evo, vrlo smo radosni što smo danas došli u Novi Grad na njihovu manifestaciju. Predstavit ćemo se prvenstveno s kolima iz našeg sela, iz naše okolice, odnosno Đakovštine. Nama je već sada odlično ovdje u Novom Gradu. Novograđane znamo sa svoje prve manifestacije koja je bila prije 5 godina. Jako su dobra ekipa i radujemo se što smo danas ovdje i nadamo se da će biti kvalitetan program cijele manifestacije kao i dobra zabava nakon samog folklornog programa. Kako bi sve prošlo u što boljem redu, pobrinuli su se članovi domaće Kuda Berislavić. Nastavimo svake godine pozvati druga kulturno-umjetnička društva, jel, tako da program bude malo raznolik, da ne bude kao svake godine, jel. Tako da smo i ove godine zvali 7 kulturno-umjetničkih društava. Imamo Kud iz Posavskih Brega, iz Slavonskog Broda Ukrajinski Kud, Kud iz Vrpolja, Stari Perkovci, Sadnica Đakovačka, Đurđanci i Kud iz Vuke. Sve to kaže kako bi program bio zanimljiv iz godine u godinu različit. Naš Kud je osnovan početkom 2013. godine. Trenutno brojimo tako oko 30 aktivnih članova, nekad to bude više, nekad manje. Evo, idemo na sve manifestacije na koje možemo, ko nas pozove, mi se rado odazivamo. Veliku im potporu ističe pruža općina Oprisavci, s kojima imaju ostvarenu suradnju na visokoj razini. Općina je prepoznala na neki način rad ovog Kuda, ovaj Kud je dosta aktivan i dobar je što se tiče svojih programa koje provodi tokom cijele godine. Ima dobar rad sa omladinom, sa djecom, sa tamburašima i općina je sretna što ima takav jedan Kud na području svojih prostora, znači svojih ovih 8 sela koje imamo. Ono što je iznimno bitno je, kaže, da se i dalje drži do tradicije, što Kud Berislavić sa svojim aktivnostima i radom s mladima uspjeva. Prije svega da nije stariji koji guraju te mlade, ne bi bilo ni mladih. Tako da ovdje ima par ljudi koji su stvarno zaljubljenici i vole taj Kud, vole folklor, vole glazbu, vole tradicijsku kulturu i oni to guraju i zato se vide rezultat. Uz tradiciju ovakve manifestacije, zaključuje, imaju i pozitivan učinak na samu promociju općine Oprisavci.
Hvala što ste večeras bili uz Brod kulture. Vidimo se ponovno iduće srijede. Doviđenja.